150. jadranski derbi donio žestoku i bespoštednu borbu u kojoj su na kraju obje momčadi osvojile pobod. U ovaj dvoboj oba su kluba ušla nakon zahtjevnih europskih ispita i vjerojatno malo smišlju kako u uzvratu tih europskih utakmica ostvariti prolaz u doigravanje za plasman u Europsku ligu. Domaći strateg Matija Škek nije mogao računati na ozlijeđenog Velkovskog, a odlučio je odmarati Pavličića i Akostija, ostavivši ih na klupu. Željko Kopić pak s druge strane nije mogao računati na nespremnog Mišića, dok zbog ozljeda nije bilo Duke i Beširevića. I on je odlučio malo promijeniti svoj sastav, tako da je u prvom sastavu bio Šehić umjesto Mađara Đurđa. Prvih 15 minuta prošlo je u ispitivanju snaga, a onda je Rijeka u 19. stigla do prve prigode. Kršić je izbačen na desnoj strani, vratio je za Puljića. Uslijedio je udarac s ruba kaznenog prostora koji je Mikulić skrenuo udarac iz kuta. Uslijedilo je novo razdoblje mira u kojem je Rijeka tražila put ka Hajdukovim vratima i čini se malo pritisnula Hajduk u samoj završnici prvog dijela. Počelo je u 37. minuti kada je povukao Puljić, vratio Gorgonu, a njegov udarac ide pored gola. U 40. minuti još jednom dobro vuče Kržić, ubacuje, no je Ber nije dobro zahvatio loptu koju je malo skrenuo Vuković. Sudačko nadoknadi još dva riječka pokušaja. U 45. minuti dobra akcija domaćih. Puljiću je završio udarcem koji odlazi malo pored vrata. U 47. minuti ili u drugoj minuti sudačke nadoknade Vržić pronalazi Gorgona koji izlazi iskosa pred Posavca. Tu će u prvi kut, a Posavec je još jednom na mjestu. Kako je Rijeka zatvorila prvo poluvrijeme, tako je otvorila u drugom. 47. minuti, Lopez je neoprezan, Kržić pokrade loptu, upošljava Gorgona, no Posavec još jednom obrani. U 58. minuti, opet prijeti Rijeka, ubacivanje s desne strane, stiže do Puljića, koji tuče pored vrata. Pokušao je Matija Škek zamjerama, ušao je Maksvela Kosti u 61. minuti, izašao sam pred Posavca. Malo je predugo oklijevao, pa je ta prigoda propala jer je Posavec obranio, ali u nastavku akcije Puljić i Gorgon izmjenjuju dupli pas. Puljić izlazi sam pred Hajdukova vratara i precizan je za riječko vodstvo. Uslijedili su pokušaj Hajduka i Željka Kopića koji je u igru ubacio i Sajda i Đurča i to je Hajduku donijelo poravnanje u 87. minuti. Prije toga u 83. je nakon jednog dvoboja Župarića i Sajda u 16 metara Pajač se oglasio i pokazao na kazneni udarac, pokazao na bijelu točku. Za Hajduk dobre 3-4 minute trajao je prekid dok su stvoreni uvjeti za izvođenje tog kaznenog udarca. Caktaš precizan sa 11 metara za konačnih 1-1 za podjelu bodova i na neki način za davanje samopouzdanja i Rijeci i Hajduku da u četvrtak u europskim uzvratima mogu do prolaza u doigravanje za plasman u Europsku ligu. Izuzetno zahtjevna utakmica, prvih nekakvih 20-25 minuta bili smo jako dobri. U duelu smo bili odlični, osvali smo te druge lopte, ali nedostajala je kvalitetniji pas prema naprijed. Nakon toga Rijeka izdominirala u duelima, postali smo sve defanzivniji. Drugo poluvrijeme Rijeka je kontrolirala igru i generalno na tu jednu individualnu akciju smo uspjeli uzeti taj bod. Mislim da je Rijeka danas bila, kad se uzme svih 90 minuta, u obzir bolja momčad, ali mislim da smo dali apsolutno sve, da smo i zaista išli na maksimum naših mogućnosti. Danas je to u konačnici nagradilo sa tim jednim bodom na zaista zahtjevnom terenu i zaista zahtjevnoj utakmici. Apsolutno ne možeš biti zadovoljan rezultatom. Utakmica očekivana, puno duela, puno agresije, baš one borbe prave.
onda na kraju u takvu utakmicu se mora uključiti i još neko da bi to imalo sve skupa. Previše opet smo šansi, iako u toj igri vidi se da nam je put, da nas je put puno koštao. Na kraju Hajduk ne znam da li je jedan put ili dva puta pucao po golu. Mislim da je dva. A je opet, došli su tog boda što su ga tražili, ali apsolutno ne mogu biti zadovoljan. A ostalo bolje da ne komentiram. Bolje da ne komentiram, ipak sam pogledao sada situaciju. Sad sam pogledao situaciju i valjda gospodin koji ima FIFA znak će dovoljno korektan biti, pa sada kad pogleda da li mu je odluka bila na mjestu ili ne. Ja mislim da mu nije bila. Evo. Govorimo o situaciji u 83. minuti. Apsolutno u penalu. Mislim da je to situacija preblizu je bio, ali opet, rekao sam, već prije smo morali tu utakmicu riješiti. Dobro, ništa, idemo dalje. To su takvi derbi, to su takve utakmice sa puno naboja i nas čeka za 4 dana sljedeća utakmica. Evo.